upozoravao na to da se poslovni uspjesi mostarskog Aluminija ne mogu graditi na gubicima svih drugih aktera. Afera sa super jeftinom električnom energijom koju je Aluminiju preko šibenskog tvornice lakih metala isporučivala Hrvatska elektroprivreda prouzrokovala je čisti gubitak za hrvatsku državu u visini od 83 miliona eura. Istraga koja se povodom te velike afere uveliko odvija pokazat će prave razmjene nečega što bi se moglo nazvati državno-ekonomskim pothvatom sa ciljem punjenja privatnih džepova. Istraga će se, nema sumnje, odnositi i na aluminijski kombinat. Da li je ovo dobra prilika da se i poslovanje Aluminija u Bosni i Hercegovini za sve ove protekle godine konačno izvede na čistac? Najnovija afera u koju je umješan mostarski aluminijski kombinat još jedan je od dokaza u prilog tvrdnjama kako je poslovanje ove kompanije u najmanju ruku čudno. Istražni organi u susjednoj državi su naime zaključili da je isporučivanje struje hrvatskog HEP-a Aluminiju preko šibenskog TLM-a po 4 puta manjoj cijeni od realne krajnje neobično i upitno, pa su iza rešetaka ekspresno pospremljeni čelni ljudi nekoliko hrvatskih kompanija, direktora HEP-a Ivana Mravka i predsjednika uprave TLM-a Ivana Koštana. Za problematičnu računicu u prodaji struje hrvatski USKOK je optužio i nekadašnjeg ministra Damira Polančeca, koji je međutim cijeli problem delegirao direktno na adresu negadašnjeg premijera Hrvatske Ive Sanadera i njegovog kabineta. Naime, javna je tajna kako uspješnost poslovanja svakog aluminijskog kombinata počiva na jeftinoj cijeni električne energije, pa je takav slučaj naravno i sa mostarskim kombinatom. Jedina sitnica u ovakvoj vrsti poslovanja je pitanje ko će i zašto proizvoditi gubitke i gomilati milijonska dugovanja samo da bi mostarski Aluminij imao konkurentnu cijenu bijelog metala na svjetskom tržištu i kakav je u tome interes države, bilo u Hrvatskoj ili u Bosni i Hercegovini. Kakav je uopće bio interes Hrvatske države da izgubi preko 80 miliona eura u poslovanju sa Aluminijem? Odgovor na ovo pitanje nije nimalo jednostavan i da bi se problem u cijelosti razumio, moramo se vratiti na sami početak priče. Iza početne ideje oko revitalizacije kombinata u Mostaru stajao je sami vrh Hrvatske države na čelu s predsjednikom Franjom Tuđmanom i tadašnjim ministrom odbrane Gojkom Šuškom. Bio je to dobro osmišljen plan s ciljem ovladavanja kombinatom kako bi se ponovo pokrenula fabrika u kojoj bi mogli raditi samo radnici hrvatske nacionalnosti. Ratne štete na postrojenjima namjerno su predimenzionirane, kako bi se utro put preuzimanju dijela kapitala navodnim ulaganjima na osnovu kojih je Hrvatska država postala vlasnikom 12% temeljnog kapitala aluminijskog kombinata. Mnogi su u početku rada kombinata davali političke konotacije, pitajući se tko će raditi u Aluminiju. Znao sam što znači to pitanje. Uvijek sam odgovarao i sad kažem, ovdje će raditi samo ljudi koji znaju raditi i koji će pomoći da Aluminij dostigne prije ratnu reputaciju. Za daljnje faze Aluminija treba će riješiti mnoga vitalna pitanja, kao što je na primjer snabdjevanje električnom energijom. Mi se nadamo da smo na najboljem putu da se i ovaj veoma značajan problem riješi. Pokretanjem ove tvornice Anoda zapravo pokreće se jedan veliki gospodarski dio. Vrijedan skoro 500 miliona dolara. Div koji ima suvremenu tehnologiju, koji je profitabilan, pokreće se jedan od najznačajnijih u svjetskim razmjerima, najznačajnijih proizvođača aluminijuma. Ali ovo pokretanje mostarskog aluminijskog kombinata ne znači samo otvaranje mogućnosti upošljavanja novih oko 4000 ljudi. On je istodobno i zamajac obnovi gospodarstva u široj regiji, otvaranja novih industrijskih pogona, prometa, usluga itd. Prema tome on simbolizira i obnovu gospodarstva i znači zapravo obnovu gospodarstva i na široj regiji. Zaista ovaj dan ima svoje posebno značenje i sa političkog i gospodarskog stajališta. Mostar, Hercegovina bili su u ovom domovinskom ratu
u agresiji jugokomunističke armije iz Srbije, srpsko-crnogorske agresije, posebno na udaru, jer ako bi se njima ovladalo, ovladalo bi se, tako rekuć, i velikim dijelom čitave južne Hrvatske. Vi ste pokazali da znate braniti svoju opstojnost na ovim područjima, da znadete važnost tog područja za čitav hrvatski narod, ne samo u Bosni i Hercegovini, za Hrvatsku u Bosni i Hercegovini, nego li i za čitav hrvatski narod, za njegovu budućnost. Kasnije znali ste isto tako da se branite i od onog ekstremizma koji je s druge strane htio također ugroziti ovo područje. No, ostavimo sada te ratne prilike koje su iza nas, ali da nismo u tom ratu sačuvali svoju opstojnost, da nismo pobijedili u cjelini agresore, ne bismo imali ovog današnjeg dana, ne bismo imali Hrvatske priznate u svijetu slobodnih suverenih naroda, ne bismo imali opstojnosti Hrvatstva u Bosni i Hercegovini, ne bi bilo Vašingtonskog sporazuma o stvaranju federacije i o povezanosti te federacije sa Hrvatskom. To je sa političkog gledišta znači važnost ovog dana. No, kao što ste kazali obojica i Brajković i Zubak, zaista taj dan označava početak jednog normalnog mirnodopskog života, proizvodnje bez čega nema napretka u životu, za ovaj kraj i posebno za povezivanje Hercegovine i Dalmacije, Federacije i Hrvatske. Iza kompletnog posla sa ponovnim pokretanjem aluminija u cijelosti je isključena država Bosna i Hercegovina, koja je do tog trenutka bila 100%-tni vlasnik cijele kompanije i za nju otplaćivala međunarodna kreditna zaduženja. Sve te činjenice su gurnute u stranu, a aluminij je krenuo u proizvodnju čvrsto uvezan u političko-ekonomsku hobotnicu na relaciji Zagreb-Šibenik-Mostar. Osim toga, rukovodstvo na čelu sa Mijom Brajkovićem svojski se potrudilo da kompaniju Aluminij etnički očisti od Bošnjaka i Srba, kojima ni dan danas nije omogućeno da se vrate na svoja prijeratna radna mjesta. Prije svega, tu su dva krupna pitanja, dva krupna problema. Jedno je jedna velika nepravda učinjena ovim radnicima, samo zato što su Bošnjaci i Srbi, što se nisu mogli vratiti u svoju firmu, koji su godinama gradili, stvarali, u kojima su radili. A druga, upravo ova mečka je, koja se posle pojavila, jer država nije bila zainteresirana, zato je pitanje kapitala i vlasništva te firme. I to je upravo izašlo u prvi plan. I to mora da izađe na vidjelo. I to ako ne izađe na vidjelo, ako se to ne riješi na kvalitetan način, nema priča i razgovora dalje o aluminiju. Sve ove godine nakon ponovnog pokretanja proizvodnje, aluminij je poslovao u takozvanoj sivoj zoni. Države Bosne i Hercegovine je u cijeloj priči bilo samo onda kada bi se trebala obezbijediti prijeko potrebna električna energija, koja u cijeni koštanja jedne tone metala predstavlja najveću stavku. Iako je zakonska osnova poslovanja aluminija bila krajnje upitna, a šikaniranje radnika previše očigledno da bi moglo biti zanemareno, Brajković je ipak uspijevao poslovati, i to prije svega zbog interesa inostranih ulagača, koje nije bilo briga pod kakvim se uslovima aluminij proizvodi, nego ih je isključivo zanimalo redovna isporuka i povoljna cijena bijelog metala. Na vrhuncu svoje neslužbene, ali itekako stvarne moći, Mijo Brajković je svojevremeno doslovce sa kapije potjerao novoimenovani upravni odbor na čelu sa Milivojem Gagrom, kojeg je imenovala vlada Alijanse za promjene na čelu sa tadašnjim premijerom Alijom Behmenom. Odluka njegove vlade je faktički propala, a Mijo Brajković nije snosio nikakve posljedice svog očigledno nezakonitog ponašanja.
Odnosi na relaciji uprava aluminija, federalna vlada, naglo su se promijenili prije nekoliko godina, kada je na opće iznenađenje javnosti saopćeno kako je tadašnji federalni premijer Ahmed Hadžipašić postigao dogovor s Mijom Brajkovićem o privatizaciji kompanije. Državni kapital i nenominirani kapital u ukupnom iznosu od 88% bit će predmet ciljane